Od nagle i nepripravne i vječne smrti. Nek dobrota Tvoja, Gospodine, bude nad nama. Kao što se u Tebe uzdamo. Gospodine, usliši molitvu moju. I vapaj moj k Tebi da dođe. I Tvoj blagoslov neka bude uvijek nad nama. Amen. Braćo i sestre, Euharistija je gozba tijela i krvi Kristove pod prilikama kruha i vina. Ona nas najuže sjedinjuje s Kristom, te nam pričesnim dodirom iz njegovog proslavljenog tijela dolazi božanski život koji nas već sada pripravlja za puno djelništvo u Kristovu žrtvu po uskrsnuću tijela. Ona nas povezuje međusobno po jednome kruhu tijela Kristova, koji ga blagujemo, postajemo jednim tijelom. I ova pobožnost upućuje nas na priče s tijela i krvi Kristove. Zato i štujemo tijelo Kristovo, da bismo ga dostojno blagovali, te po njemu postali jedno s Kristom i jedno međusobno. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima. Braćo, čaša vaša blagoslovna koju blagoslivljamo nije li zajedništvo u krvi Kristove? Kruh koji lomimo nije li zajedništvo tijelo Kristova? Budući da je jedan kruh, jedno smo tijelo mi mnogi, da svi smo dionici jednoga kruha. Riječ Gospodina. Bogu hvala. Gospodin je pasti moj, za se ne
Na poljanama zelenim on mi daje odmora, na vrutke me tiplane vodi i krijepi dušu moju. Dobrota i milost pratit će mene sve dane života moga. U Gospodnjem ću domu prebivati kroz dane i noći. Gospodin je spasitelj moj, spasenje moj, jer on je sa mnom. Braćo i sestre, Bog nam je u Kristu Isusu dao kruh s neba za vječni život. Njemu se pomolimo. Gospodine, Tvoj nam je sin kao kruh potreban za vječni život. Vas da čeznemo za tim kruhom života. Gospodine, nasiti nas kruhom života. Gospodine, nasiti nas kruhom života. Svim pričesnicima obećao si uskrsnuće u posljednji dan. Po pričesti Tvoga tijela postajemo dionici Tvoga uskrsnuća. Gospodine, nasiti nas kruhom života. Ti nam naređuješ da se prije pričesti ispitamo. Treba da uvijek čiste duše pristupamo Tvome stolu. Gospodine, nasiti nas kruhom života. Ti hoćeš da svi blagujemo od jednoga svetoga kruha. Sveta pričest je zalog jedinstva u Tvojoj crkvi. Gospodine, nasiti nas kruhom života. Tvoj sin nam je obećao, ko jede mene, živjet će po meni. Blagovanje njegova tijela čini nas sličnima. Gospodine, nasiti nas kruhom života. Bože, Ti nas euharistijskom slavlju hraniš tijelom i krvlju svoga Sina. Daj da po primanju toga otajstva postanemo dionici njegova uskrsnuća i slave, koji živiš i traguješ u vijeke vjekova. Amin. Od svakoga zla. Oslobodi nas, Gospodine, Nek dobrota Tvoja, Gospodine, bude nad nama. kao što se u Tebe uzdam. Gospodine, usliši molitvu moju. I vladaj moj Tebi da dođe. Blagoslov s neba nek štiti i sačuva ovo mjesto i njegove stanovnike, polja i plodove zemlje, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amin.